Instrumentalis bezvremenskog Top Guna bio je najbolja zvučna kulisa za uvod u životnu priču isto tako legendarnog pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Danijela Borovića. Svojim herojskim činom prije sada već više od 28 godina, ovaj je Knegišćanec postao prvi hrvatski pilot koji je svojim zrakoplovom sletio na hrvatsko tlo i tako ušao u neizbrisiv dio njezine povijesti. Unatoč iznimno nepovoljnim vremenskim uvjetima, 4. veljače 1992. godine u večernjim satima, pilot, kapetan prve klase, izvršio je prelet avionom lovcem tipa MiG-21 s aerodroma Bihać i sletio u Pulu, gdje se stavio na raspolaganje hrvatskoj vojsci. Istovremeno, njegova supruga Snježana s njihovim 5-godišnjim sinom Vanjom probijala se od Bihaća preko Hercegovine do Splita. Događaji koji su prethodili samom činu, dramatična akcija izvlačenja njegovih najmilijih, veličanstveni čin preleta, ali i situacija u Hrvatskoj u tom vremenu, sve to ukoričeno je u knjizi Prelet za Hrvatsku. U početku smo mi pisali to za sebe. Supruga je pisala svoj dio priče odmah posle preleta 92. godine, dok je bilo to sve svježe i friško. Ona ima daktilografiju u malom prstu, pa je to ona brzo natipkala, a ja sam onda kasnije, dok nisam bio na aerodromu na plesu, dok nismo imali te neke operacije, čak po noći, u jutarnjim satima sam dopunjavao svoj dio priče. I tako je nastala, to je bila priča naša za interne potrebe, znači htjeli smo da nešto ostane za nas, za našeg sina Vanju, za uspjeh na što smo prošli. A onda kako smo po tim druženjima sa prijateljima, sa rodbinom se nalazili, uvijek je bilo nekakve pitanja, pa smo pričali dio te priče, kako je to bilo, jer većina ljudi nije znala naravno te detalje. Zbog tajnosti pogotovo i kako je opasno bilo. I onda su ljudi izrazili želje da bilo dobro da se to u nekakvoj knjizi objavi, da bi to ljudi rado čitali. Prenijeli su Borovići svoje dojmove na papir brzo još 90-ih dok su sjećanja bila svježa. No trebalo je proći vrijeme da pronađu sponzore i da knjiga završi u rukama čitatelja. Svjedočanstvo je to obitelji koja je svoje živote riskirala za domovinu. Kad je počeo rat u Sloveniji, Danijel je odmah rekao da ako se budemo ikad vraćali, da se on misli vraćati pješaka, ja sam to prihvatila. On je rekao ja ću ići avionom kako je dolje koje je pilotu, ja ne mislim ići tek tako, napustiti ja da ne uzmem avion. E, nije to bio problem sad, on je to organizirao, organizacija tekla, to je bilo uključeno svega par ljudi, nego bio problem izvlačenje meni djeteta. Jer gospodin koji je organizirao izvlačenje meni Vanje, on je nekih ni mjesec dana prije nego smo mi trebali krenuti, bio ubijen kod Velike Kladuše, njemu su četnice zasjedu napravili i nama se zakompliciralo jer mi nismo znali ko će preuzeti zapravo taj rizični posao da izvlači mene i Vanju van. Iako je u prvom planu junački čin pilota, velik teret podnijela je gospođa Borović. Put mene van je bio strašno težak, dug. Mi smo krenuli 4. 6. smo došli u Zagreb na večer. Mi smo proputovali cijelu Bosnu i Hercegovinu, završili u Splitu. Iz Splita smo 6. prije podne krenuli za Zagreb. I u Zagrebu smo bili u 7.25, znači na vrijeme da bi Danijel mogao dati odobrenje da prva vijest o njegovom preletu ide na središnje dnevniku. Znači čekao sam da mi dođemo na sigurno. Nije bilo ovako, bilo je jako rizična situacija u toku puta. Gdje smo se vozili sa policijom koja nas je izvlačila iz Bihaća i bili smo jedino vozilo na cesti cijelo vrijeme putovanja, jer se tada nije vozila, to je bila SAO Krajina. I zapravo nam je najteže bilo ispred Jajca kad smo došli do tog zadnjeg 3. punkta, 2 smo prošli bez problema i gdje su nas zapravo sekundi dijelili od smrti. Sreća je i ovog puta pratila hrabre, a prvi nadzvučni borbeni zrakoplov na hrvatskom tlu označio je početak ustroja eskadrile lovaca u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu, kojim je Borović i zapovjedao nakon pogibije Rudolfa Perešina. Ako svojim odmakom, dok puno toga prođe, teško je realno reći nekakve stvari. Naravno, čovjek je pun emocija, sjećanja. Ja kad pričam o tome, osjećaj u glavi kao da se to nedavno dogodilo. Jer to su tako bili dramatični trenuci, ne trenuci, mi smo se mjesecima pripremali za to. I onda taj, na kraju dok se dogodilo, znači to je usjećeno, strahovito, čvrsto upisano. I kad pričam kao da je bilo nedavno, svakog detalja se sjećam, to je nevjerojatno unutra. A naravno, kad bi se situacija ponovila, opet bi
Naravno, čovjek je razočaran s nekakvim stvarima, nije sve išlo kako je trebalo biti, kako sam zamišljao, zašto smo se borili, riskirali život, znači ne samo moj, nego supruga i sina koji je tada imao 5 godina, morali smo ga uvesti u priču. I nakon svega, naravno, opet bi bio za to. Knjiga je svjetlo dana ugledala u veljači ove godine, a promocija u Knegincu Donjem održana u organizaciji likovne udruge Kula Kneginec. Kneginec, tu je sve počelo, evo tu se vraćam, vratio sam se, tu živim, familiju sam preselio, normalno da je malo drugačiji osjećaj nego ono što smo imali u ministarstvu, u Korenici, Maruševcu. Bilo bi drugdje, ali korona nas je malo poremetila planovima, nadam se da će to doći sve na svoje. Jako smo ponosni na gospodina Danijela Borovića i njegovu suprugu koji su eto uspjeli u knjigu predočiti istinu koju su proživjeli. Ta vrijednost se mora znati, mora to ići u daljnje generacije. Evo, mi smo kao likovna udruga počeli smo se baviti osim slikarstvom i literarnim amaterizmom, proširili smo djelatnosti, pa tako smo evo i već organizirali književno veče. Ovo je sad prva promocija, znači imamo tu našeg dragog sumještanina, pa mislim da je zaslužio i zavrijedio da se ova knjiga ogleda svjetlo dana i tu i da nađe nove čitatelje i da mlada generacija zna kakav je on bio heroj, evo naš nebeski vitez kako bi rekli.